Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije. Rekli smo, znate da smo u kolovozu upozorili da HERA nije donijela ovu odluku vezano za iznos tih tarifnih stavki za javnu uslugu opskrbe plinom i odredila ovu nabavnu cijenu plina i da bi bilo dobro da se to napravi što prije, a ne da se čeka zakonski rok najkasniji do kada to trebaju napraviti, to je 20. rujna, kako bi na vrijeme imali svi potrošači informacije koje su im potrebne da odluče hoće li ostati u javnoj usluzi koje je dobilo na natječaj HERA Međimurjeplin ili će preći na tržišnu uslugu koju je već rekao GPZO da će ponuditi. Prošli četvrtak je HERA donijela odluku, znači i objavila je zapravo sve te stavke i tarife. Znači, to je ova odluka koja je usvojena prošli četvrtak. I ono što je bitno je da što se tiče područja Zagreb, koje uključuje Zagreb, Veliku Goricu i Zaprešić, je definirano da je to energetski subjekt Međimurjeplin, to već znamo s obzirom na natječaj koji je zaključen krajem svibnja, natječaj koji GPZO i dalje osporava na Upravnom sudu, ali isto tako su definirali znači ovu cijenu nabavnu plina za isporučenu, tarifna stavka za isporučenu količinu plina do znači koja je definirana od 37,5 eura po megavatu, te isto tako su definirane ove fiksne mjesečne naknade. Znači, ono što je ovdje sad bitno za reći jest da možda da uđemo malo još u tu strukturu cijene da svima to bude jasnije. Znači, cijena u javnoj usluzi uključuje više komponenti. Jedan je trošak plina koji je definiran odlukom HERA prošli četvrtak od 37,5 eura po megavatu, zatim trošak zapravo opskrbe plinom, to je ona marža gdje su se natjecali GPZO i Međimurjeplin u natječaju koji je zaključen krajem svibnja. I definirano u ovoj odluci da je to za ta marža, odnosno trošak opskrbe plinom za Međimurjeplin je znači 9,5 eura. Isto tako tu je onda još i trošak distribucije koji bi bio zapravo 5,2 eura i sve su ovo cijene bez PDV-a. Tako da na to još ide PDV, na to još ide jedna fiksna naknada koja se plaća ovisno o tarifi, ali koja nije velika. Za najčešći broj potrošača je to tarifni model 2 i on je najčešće 1,33 eura fiksna naknada. Međutim, ajmo gledati ovo po megavatu, ovu cijenu plina. Ta cijena plina je zapravo po odluci HERA na području grada Zagreba 52,2 eura. Znači, još jednom, u nju je uključen 37,5 eura, to je trošak plina, u nju je uključen trošak opskrbe plinom, to je marža od 9,5 eura i nju je isto tako uključen trošak distribucije plina od 5,2 eura. Sve to je bez PDV-a. Znači, 52,2 eura bez PDV-a i na to još ovisno o tarifnom modelu ide fiksna naknada, koja za najveći broj potrošača je 1,33 eura. E sad, GPZO, Gradska plinara Zagreb opskrba, u odnosu na tu cijenu koja je objavljena u četvrtak od strane HERA će ponuditi nešto nižu cijenu kao što je bilo najavljeno, to jest ponudit će cijenu od 52,1 euro megavatu bez PDV-a, znači 10 centi jeftiniju cijenu. Inače isto mislim da je bitno da građani znaju, PDV na cijenu bilo Međimurjeplina, bilo na GPZO je 5%. I ono što je isto tako bitno je za reći, kao što ste čuli, vlada je najavila subvencije, tako da se na ova će cijena plina neće biti konačna, nego na nju idu još subvencije vlade koje ćemo saznati, vjerujem, krajem ovog tjedna, tako da bi se onda ta cijena trebala spustiti kako i za Međimurjeplin, tako i za GPZO. Do sada je uvijek bila situacija da su subvencije jednako vrijedile za opskrbljivače tržišne, što je sada GPZO, a prije je bio opskrbljivač u javnoj usluzi, tako i za opskrbljivače u javnoj usluzi, što je po novoj odluci HERA Međimurjeplin. Tako da tu očekujemo da subvencije bi trebale jednako vrijediti kao što je to bilo i u dosadašnjoj plinskoj godini, to jest ova razlika između GPZO-a i Međimurjeplina se ne bi trebala mijenjati. E sad,
Zašto, sigurno onda logično pitanje će biti zašto GPZO može ponuditi malo nižu cijenu, a to je malo nižu cijenu je 10 centi, u odnosu na ovu cijenu koja je definirana u odluci HERA-e. Znači, prije svega, zato što nakon natječaja, koji je zaključen 29. svibnja, u jednom trenutku, u ovih zadnjih nekoliko mjeseci, se spustila cijena plina na međunarodnom tržištu i u tom trenutku je GPZO to iskoristio i tad je kupio određenu količinu plina. I tako može napraviti ovu razliku, a marža, ona marža koju je zapravo GPZO išao na natječaju je ostala ista. Znači trošak, pravi trošak opskrbe plinom koji uključuje ono što je trošak za GPZO je ostao isti sada u ovoj strukturi cijene kao i onom što smo išli na natječaj HERA. E sad, ono što je bitno tu za građane prije svega jest da će se ovaj tjedan na njihove kućne adrese početi slati pismo kojima se poziva da pređu na tržišnu uslugu. Ukoliko građani ne pređu na tržišnu uslugu do 1. listopada, automatski idu na javnu uslugu Međimurjeplin. Znači, ukoliko žele ostati, ajmo to tako reći, kod GPZO-a, ali sad u novom modelu tržišne usluge, moraju predati zahtjev za promjenu opskrbljivača, to je jedan dokument, i drugi dokument koji je ugovor o opskrbi plina. Tako da ćemo građanima ovaj tjedan početi slati pismo sa ova dva dokumenta koje oni koji žele ostati kod GPZO-a jednostavno trebaju ispuniti, potpisati i onda besplatno poslati poštom jer je naravno plaćeni odgovor od strane GPZO-a, ili mogu isto tako isprintati pa fotografirati ili skenirati, sve jedno, i onda poslati mailom na GPZO. Tu ponudu, ta ponuda vrijedi, ono što je jako, jako bitno za reći, što se tiče GPZO-a, vrijedi do 23. rujna ove godine. Tako da će građani imati nekakvih desetak dana da se odluče da li im je ova ponuda GPZO-a prihvatljiva ili ne. Jer ponavljam, sve mora biti zaključeno do 1. listopada i tada kogod nije prešao na GPZO aktivno, automatski ide Međimurjeplin. Pismo će dobiti zajedno sa ovom ponudom svi dosadašnji korisnici GPZO-a, izuzev, znači dvije kategorije. Jedni su oni koji imaju jako velike dugove prema GPZO-u jer nisu bili uredne platiše, a drugi su oni koji imaju jako, jako malu potrošnju, de facto se tu radi o nekakvim praznim stanovima, oni, znači, isto tako neće dobiti ovu ponudu pošto. Međutim, ljudi ne moraju čekati ovo pismo, jer sada isto tako mogu otići na web stranice GPZO-a i mogu skinuti ovaj ugovor i ovaj zahtjev, znači isprintat, potpisat, fotografirat, poslati mailom i ne moraju uopće niti čekati da ovo pismo dođe. Tako da mogu već sada djelovati. Ponavljam, nama je bitno da sve obradimo do 1. listopada, jer tada GPZO mora predat listu potrošača koji nisu prešli na tržišnu opskrbu ili u određenim rokovima mora to regulirati da bi onda se Međimurjeplin mogao preuzeti te kupce. Evo, mislim da je to dosta, da je to više manje to. Ono što mislim da je jako isto tako bitno da znaju potrošači, odnosno korisnici, je da ova cijena vrijedi za cijelu plinsku godinu, znači do 1. listopada 2025. godine, koju nudi GPZO. I ta cijena, tu cijenu GPZO ne smije mijenjati. Znači, to što su ljudi prelazili na tržišnu uslugu i dalje, znači da kad potpišu ugovor, GPZO ne može povisivati tu cijenu. Znači, ta cijena obvezuje GPZO, ugovor obvezuje GPZO da ta cijena bude za cijelu plinsku godinu do 1. listopada 2025. godine. I ono što je isto tako bitno, da GPZO ne može ne pružiti uslugu. Ne može građanima znači, prekinuti opskrbu plinom, znači to isto tako se GPZO obvezuje da za cijelu plinsku godinu isporučuje plin građanima i da ga isporučuje točno po toj cijeni. Tako da, mislim, pošto ima puno dezinformacija u različitim kanalima, da je to nekako riskantno zapravo za građane. Znači, što se tiče ove cijene, ukoliko se potpiše taj ugovor, ona je obvezujuća za GPZO.